prestrujnik šećerice i bakroza. vjerojatno ne znate što to znači no te su tri riječi odabrane za najbolje nove hrvatske riječi e to konačno imamo nove hrvatske riječi još od kako je nikola tesla napustio smiljan hrvati nisu znali kako nazvati adapter za struju Doduše, zvali su ga baš tako kako se zove, adapter, ali nekako su osjećali da to nije to, da to nije dovoljno hrvatski. Ako išta na svijetu hrvatsko, onda je to struja. Cijeli svijet znamo da ju je izmislio naš čovjek, a on Srbin je, da. I evo sad je to to. Svi hrvati koji koriste adapter sad konačno mogu odahnuti kad budu uštekavali laptopu u struju, srpsku struju, jel? koristit će hrvatski prestrojnik. Dakle, ne može više nitko do struje bez nas, bez našeg prestrojnika, a ovi koji dalje budu koristili adapter, aha, ne znam mogli bi evo ostati bez struje. Dobro ajde ajde adapteru, adapteru pretvori se u prestrojnik, puf, evo ga je prestrojnik, evo ti se u prestrojnik, evo ga struje opet možemo dakle dalje ostajemo kod novih hrvatskih riječi, dobro došle su i ove druge dvije riječi, šećerice i bakroza. Jer ako se biljke od kojih se proizvodi šećer, sad doista logično zovu šećerice, zašto se ne bi biljke od kojih se proizvodi pivo nazivale pivnice? Ako se Wilsonova bolest sad zove bakroza, zašto se zakrčenje krvnih žila ne bi zvalo masnoza? Ja bih sigurno bio prvi oboljeli od masnoze. Inače zanimljivo je da nijedna druga zemlja na svijetu nema natječaj za nove riječi, riječi bi se trebale dogoditi u samom jeziku a ne na nekom natječaju, a hrvatski jezik ionako već ima oko četiristo tisuća riječi, na 4 milijuna Hrvata. Tako da bi se ovim tempom lako moglo dogoditi da u dogledno vrijeme imamo 4 milijuna riječi na četiristo tisuća Hrvata, a ta jedna djeca u školi će onda imati valjda osamdeset sati hrvatskog tjedna.